Poštovani gledatelji, dobrodošli u Život i zemlju. U današnjoj emisiji vodimo vas na Farm Show u Osijek, a koji je organiziran po 9. put. Također donosimo prilog o maloj školi ribolova, a vodimo vas i na zanimljivu manifestaciju u Veliku. Više o svemu naravno u nastavku. U Osijeku se ovog vikenda održao 9. Farm Show, najveći do sada. Otvorenje je održano u petak, a sajam je otvorio državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede Tugomir Majdak. U 3 dana na sajmu se predstavilo 37 prodavača poljoprivredne mehanizacije, a sklopljeni su i brojni poslovi. Evo dojmova. 37 izlagača na površini od 13.000 kvadrata. Tako se u brojkama može opisati 9. izdanje Farm Showa, sajma poljoprivredne mehanizacije. Na ovom mjestu svake se godine može vidjeti najmodernija tehnologija i mehanizacija, zbog čega je sajam za poljoprivrednike nezaobilazno mjesto. Provjeriti ponudu čak i prije službenog otvaranja došao je i Slavko. Zašto ste danas došli ovdje? Pa došao sam da pogledam stroj jedan koji bi zamijenio, što smo mi nekad rekli, ugarenje. Znači, ne bi više oro posle žetve, nego bi sa tim strojem. Pa sam tu sad već na par mjesta pogledao. Ima jako lijep izbor. Znači, ponude ima? Ponude ima, je sad samo cijena je u pitanju. U zračnoj luci Čepini ove su se godine okupili svi veći proizvođači poljoprivredne mehanizacije i izložili širok asortiman kako proizvoda, tako i brendova. Izloženi su strojevi za pripremu zemljišta, sjetvu, žetvu, dakle gnojidbu, prskanje, sve imamo. Ali uz traktore i mehanizaciju svoje mjesto našle su i različite moderne tehnologije. Primjerice, sustavi za navodnjavanje. Konkretno možete vidjeti pumpu koja je pogonjena pritiskom vode, nije joj potrebna struja, ona vam dozira određeni postotak u ovom slučaju konkretno vode, jer je ovo samo demonstracijski primjerak. Inače, ljudi koriste gnojivo, dozira se, miješa i šalje dalje, distribuira prema biljkama. Da moderne poljoprivrede nema bez moderne mehanizacije dobro je poznato. A upravo u tome leži i značaj manifestacija kao što je ova. Istaknuto je to i prilikom službenog otvaranja. Sajam je otvorio državni tajnik Tugomir Majdak. Izuzetno je važno putem sajmova prezentirati najnoviju tehnologiju u poljoprivrednoj proizvodnji, uključujući poljoprivrednu mehanizaciju i opremu, na tragu svega onoga što i suvremena Europa, odnosno globalno svijet čini, dakle u sklopu svojih najvećih sajmova, a u tome dijelu, evo istaknuo sam u uvodnom govoru, to su na razini Europe i Hanover i Bolonja, i nadamo se da i vjerujemo da će ovaj sajam poprimiti obrise takvih sajmova u sklopu, dakle, regionalne pozicije Osijeka, odnosno žitnice Slavonije, Baranje i Srijema, koja je žitnica Republike Hrvatske. Farm Show tradicionalno organizira udruga prodavatelja poljoprivredne mehanizacije i opreme u Republici Hrvatskoj. Nakon dvije godine COVID mučne situacije, hoćemo, nećemo imati sajam, imamo sajam, nažalost svjetska neka ta situacija kakva je, ali ide u prilog poljoprivrednicima, cijene burzovne su visoke, praktično na povijesnim nekim razinama. Velika očekivanja imaju i sami poljoprivrednici. Kakva su predviđanja za ovu godinu? Odlično, odlično, da. I dok poljoprivrednici očekuju odličnu godinu, prodavači mehanizacije očekuju odličnu prodaju. Upravo iz tog razloga ističu, na Farm Show se i vraćaju. Mi dolazimo ovdje u ovom terminu na Farm Show, ali dolazimo još na jedan sajam, to je osječki sajam koji je u proljeće. Za sve izlagače stigle su danas i dobre vijesti, i to iz grada Osijeka, koji ovaj sajam vidi kao manifestaciju od strateškog interesa, zbog čega će u nju i dalje ulagati. Ono što me svakako veseli, da krajem ove godine bit će u potpunosti dovršen novi gospodarski centar, koji je jedan veliki strateški projekt Osječko-baranjske županije, u kojemu smo i mi kao grad Osijek partner, i ono što je posebno važno, da se on nalazi, evo, u neposrednoj blizini, i da ćemo ta dva prostora, dakle ovu sportsku zračnu luku,
i novi gospodarski centar moći povezati kako bi evo i ovaj sajam na godinu, dakle 10. Farm Show, bio na jednoj višoj razini. Kako danas izgleda najmodernija mehanizacija, ali i traktori, provjerila je i naša kamera. Trenutno ovdje izlažemo model Spark 175 RC Shift. To je traktor, eto, malo opremljeni i ovoga kreće se od nekakvih 120 tisuća eura plus PDV naravno nadalje. Kada su cijene u pitanju i na sajmovima se osjeti poskupljenje o kojem se već duže priča. Recimo, to sam gledao prošle godine, da sam lane kupio prošle godine naravno, onda je puno jeftinije prošlo. Za 10.000 kuna vam je razlika u 50.000. Samo niko to nije mogao predvidjeti. Da, a ko zna kako će biti sutra. Velikih poskupljenja svjesni su i u ministarstvu, zbog čega poručuju i da je do mehanizacije lakše doći ako se koriste EU fondovi. U ovom dijelu odgovaramo na način da otvaramo natječaje, da imamo za to definiranu potporu 50 plus određeni postotak više za određeni skupinu poljoprivrednih gospodarstva. Na Osječkom sajmu, kako i vidimo, predstavili su se brojne tvrtke, a naša ekipa bila je na izložbenom štandu firme Agronom. Evo što su zabilježili. Jedna od vodećih tvrtki kada je u pitanju trgovina poljoprivrednim proizvodima, mehanizacijom te repromaterijalom za poljoprivredu, požeški je Agronom. Osnovana je 1996. godine, a danas zapošljava gotovo 300 djelatnika. Tvrtka Agronom je jedna od najvećih tvrtki u poljoprivredi u Republici Hrvatskoj, a inače smo u većinskom vlasništvu češke Agrofert grupe, koja je praktično jedna od najvećih kompanija u poljoprivredi općenito u Europi. Poslovanje Agronoma organizirano je u nekoliko segmenata, a tvrtka nudi širok dijapazon usluga i proizvoda. Među njima je i poljoprivredna mehanizacija različitih brendova, pri čemu se vodi briga i o dostupnosti servisa te rezervnih dijelova. Ekskluzivni smo, znači, uvoznik za traktore Case za Republiku Hrvatsku, isto tako za zastupamo tvrtku Amazone, koja je najveći proizvođač poljoprivredne mehanizacije, znači, u Europi. Njihov smo ekskluzivni zastupnik. Osim toga, imamo desetak još brendova koje zastupamo za Republiku Hrvatsku, znači prodaje poljoprivredne mehanizacije. Dio onoga što Agronom nudi mogao se pogledati i na Farm Show u Osijeku. Osim izložaka svim potencijalnim klijentima, na raspolaganju je i stručni kadar kako bi odgovorio na sva njihova pitanja. Ipak najveći posao kojim se Agronom bavi, organiziranje je poljoprivredne proizvodnje. Imamo preko 30.000 hektara poljoprivredne proizvodnje u kooperaciji gdje organiziramo diljem Hrvatske. Imamo 12 silosa na kojima otkupljujemo, znači, sve to što ugovorimo proizvodnju. Tako se bavimo velikim otkupom i prometom žitarica. Osim toga, naravno da radimo sa svim sredstvima, znači od sredstava za zaštitu bilja, kako u veleprodaji, tako i u maloprodaji. Mineralna gnojiva, stočna hrana, sjemenska roba. A to je tek dio priče. Agronom ima 75 poljoprivrednih ljekarni i agrocentara, a kroz veleprodaju opskrbljuje cijeli niz partnera repromaterijalom potrebnim za poljoprivrednu proizvodnju. S obzirom da je na Farm Show naglasak na mehanizaciji, iz Agronoma stižu i savjeti za kupce. Poruka kupcima je svakako, obzirom na svjetsku situaciju, s obzirom i na cijene žitarica koje su prilično visoke, i stvarno imamo potražnju dosta veliku, svi koji misle da ne čekaju dugo, jer su rokovi isporuke jako dugi za pojedine strojeve, čak je kasno sad i za nagodinu već da ugovorimo. Što se tiče, ne znam, kombajna, specijalnih, ne znam, strojeva, prskalica, većih nešto, već je praktično kasno za iduću sezonu. Tako da je dobro, ko misli svakako za iduće proljeće ili nešto, krajnje vrijeme da planira kupnju ili jednostavno takvi su rokovi. Za sva dodatna pitanja iz Agronoma stoje na raspolaganju, a više o detaljima može se saznati i na internetskoj stranici www.agronom.hr. U
Unatoč lošem vremenu na jezeru Petnja, udruga Ulovi i pusti održala je još jednu malu školu ribolova. Organizirali su tako natjecanje u lovu ribe udicom na plovak i to za djecu u dobi od 5 do 15 godina. Kako je bilo, pogledajte u nastavku. Na jezeru Petnja danas su se okupili brojni ljubitelji športskog ribolova. Ono najvažnije, oni najmlađi i njihovi roditelji. Pripremili su ribičke štapove te udice zabacili. Među njima i 11-godišnji Petar te 5-godišnji Fran. Jesi upecao šta do sad? Jesam. Što? Oko jedno 9 babuški. 9 babuški, pa svaka čast. I malih riba, ono. Pecam ribe, sa 3 kukuruza sam uvatio, možda kilogram i po ribe. Sve su budnim okom nadgledali i očevi. Izaći s klincima u prirodu, doći na Petnju, kako nam kažu, odlična je ideja. Sve je to omogućila organizirana mala škola ribolova. Jutros iz noćne sam izašao, čekao me na ulaznim vratima i kaže, tata, ja sam spreman. Ja kažem, loše vrijeme, nećemo ići danas na pecanje. Otkazali su pecanje, kaže, ma, vodi me, kaže, kako god znaš. Ovo je super, mlada ekipa, sad moje generacije to osnovala. Evo sad prenosimo na mlađu generaciju, tako da nadam se da će biti sve bolje i bolje, da će biti sve više i više ribe. I naravno sve više ribiča mladi. Malu školu ribolova organizira naša udruga Ulovi i pusti. S nama je jedan od članova, Mato Živković. Mato, mala škola ribolova, 40-ak djece je ovdje. Što je zapravo osnovni cilj? Osnovni cilj je sami, znači, edukacija tih klinaca, mi kamo kadeta do 15 godina. Znači, najprije ljubav prema prirodi, a onda kasnije, naravno, i taj sport ribolov. Ribolov je kod nas sada sve više zastupljeniji sport i naravno da je nama u cilju da ti mladi klinici, odnosno djeca, izađu što više u prirodu i što manje budu, znači, uz računala, što je današnji problem sve mladeži. Ove godine niti kiša i loši vremenski uvjeti nisu smetali u organizaciji, no niti ribiči nisu odustali. Odazvali su se gotovo svi, a bili su raspoređeni po punktovima te tako okušali svoje znanje i sreću. Djeca su raspoređena po godištu i to od 9, 12 i 14 godina, a ove godine lovilo se metodom znanom kao udicom na plovak. To je, znači, disciplina gdje se riba lovi površinskom metodom, znači na plovak, i više, znači, usmjerena na edukaciji djece, znači, o ribolovu i o samom, znači, brizi o ekoloziji, svakoj stvaranje ljubavi prema svemu tome zajedno. Djeca koja su sudjeli u tom su uzrasti od 5 do 14 godina. Najmlađi natjecatelj je 5 godina. Uz natjecanje, naravno, tu je i edukacija. Kao i svake godine, članovi udruge potrudili su se da najmlađima približe sve ono najvažnije, a kada su pecanje i ribolov u pitanju. Mi svake godine pokazujemo, znači, sve discipline, odnosno šaranski ribolov. Tu im pokazujemo, znači, sve šta se ovaj radi u šaranskom ribolovu i, znači, spin ribolov, odnosno blinkeraški, ajmo reći, znači, grabežljivac. Jel? Prezentiramo im, znači, postavljanje mamca, zabacivanje i naravno i vezanje udica, onda imamo pano sa ribama, opoznavanja riba i sve. Jel? Da kod nas sportski ribolov postaje sve popularniji, potvrđuje i činjenica kako je sve više juniora, starijih od 15 godina. Natjecanje su pozdravile i podržale i druge udruge poput Klena iz Nove Gradiške, ali i udruga Štuka iz Donjih Andrijevaca. Prati ih naravno i Športsko-ribolovni savez Brodsko-posavske županije, a koji ima i želju sve dići na razinu više. Čak imamo neke ideje ispred udruge za malo starije, možda juniore, da imamo malu školu šaranskog ribolova i recimo života u prirodi, tako da to je jedan od projekata koji će najvjerojatnije zaživiti možda ovu godinu, ako ne na godinu, da djeca možda i kampiraju i da provedu što više vremena u prirodi. Ova ideja je odlična, to je za pohvalu domaćinu. Dobro, ovaj moj peca već duže vremena, ali ima male djece koji nisu nikad pecali. I to je za svu pohvalu.
Jezero Petnja nije bez razloga odabrano za održavanje manifestacije i natjecanja, a riba se lovila metodom ulovi i pusti. Kao što ime kaže, Udruga za promicanje športskog ribolova ulovi i pusti, znači edukacija tih najmlađih generacija da u tom ribolovu, znači, i paze na tu ribu, da je ulove i da je puštaju i da je druge generacije imaju poslije da lijepo love. Na kraju najuspješnijim mladim ribičima u svim kategorijama uručene su i prestižne nagrade. Čuvajmo običaje zavičaja. Naziv je trodnevne manifestacije koja se održala u Velikoj u Požeško-slavonskoj županiji. U sklopu manifestacije organiziran je te postavljen najduži stol u Hrvatskoj i to po 11. put. Brojni posjetitelji tako su mogli kušati i uživati u delicijama iz cijele Hrvatske. Općina Velika ponovno je opravdala svoje ime. Tako su Veličani po 11. put organizirali najduži stol u Hrvatskoj. 500 metara gastrodelicija kojima teško tko može odoliti. Kušati sve redom bio je pravi izazov, a odazvalo se na stotine i stotine posjetitelja iz doslovno svih krajeva Lijepe naše. Ideja, kažu, odlična. Savršeno, prvi puta smo ovdje i oduševljeni smo atmosferom, hranom, ljudima koji su predivni i prekrasni. Što ste sve probali, što je najbolje? Pa tek smo došli, sad ćemo krenuti u akciju. Prvi put sam sad tu, a mada sam u Požegi 35 godina, ali je prekrasno, predivno. Još nisam sve probala, prezadovoljna sam. Evo, malo uživam. Sve je organizirano u sklopu trodnevne manifestacije Čuvajmo običaje zavičaja, te jubilarnu 30. međunarodnu smotru folklora. Najduži stol vratio se nakon dvije pandemijske godine, a odazvalo se stotinjak izlagača iz cijele Hrvatske. Manifestacija se prijašnjih godina održavala na otvorenom. Ove pak kiša i vremenski uvjeti to su promijenili. Neki bi pomislili možda je odustati, mi nikako to nismo jer nam izlagači dolaze iz cijele Hrvatske i nikako nije bio slučaj u pitanju da možda odgodimo ili otkažemo. Tako da smo se našli da ćemo u šatoru složiti, da ćemo se malo zgusnuti, inače taj stol je 500 metara sa preko 100 izlagača. Sada su oni svi tu, ali na bitno, bitno manjem prostoru, pa je možda malo i gužva, ali je zato veselije. Nabrojati što se sve našlo na stolovima pravi je izazov. Svi su mogli doći na svoje. Red ispred stola s drniškim pršutom, a tražila se i porcija više dagnji koje su donijeli Istrani, članovi tamošnje kuda iz Raše. To su friške koji su jučer u 10 sati ujutro izvađene iz Raškog zaljeva, iz mora i donijeli smo ih ovdje. Dagnje smo po prvi put na ovaj način i vidimo da je velika gužva i da jednostavno ne možemo sve zadovoljiti. Brzo smo ga izrzali, tako da to je i neka ljudi, drago mi je da malo kušaju taj naše delicije. Ovdje sam već jedno 6 godina, tako da imam puno prijatelja koji, jer imamo mi jedan festival u Drnišku, isto pršuta koji bude krajem 8. Tako da i oni dođu sa svojim tim dijelom. Tako da mi je uvijek drago ovdje doći, ovaj dio Slavonije. Inače, cijela Slavonija. Bilo je tu slatkog i slanog. Tko je htio, mogao je probati nešto i na kašiku. Festival Najduži stol ima i međunarodni karakter. Bilo je tu izlagača iz Srbije, Mađarske, Rumunjske. Tu su bile i delicije i okusi Bosne i Hercegovine. Naravno, nezaobilazna i jela s roštilja. Ono što vam nudimo je svakako pečeno meso i vratina i carsko pečeno na roštilju po domaćem receptu. Ovo je najveći stol u Hrvata, zaista je ovoga impozantno vidjeti broj izlagača sa svojim delicijama i nama je čast biti dio ovog cijelog skupa. Pripremamo Kotor Varoška jela. Mi smo iz Bosne, ali došli smo tu za vrijeme rata. Pite ima svih vrsta, s mesom, s krompirom, s jabukama, sa sirom, sa tikvicama, sa špinatom i sirom, sve bosansko. Za to da se nešto može i popiti, pobrinuli su se lokalni OPG-ovci. Kod nas mogu probati liker od višanja, liker od malina i naravno vino od višanja.
Promocija upravo domaćih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i njihovih proizvoda jedan je od ciljeva manifestacije. Svi posjetitelji mogli su vidjeti da Požeško-slavonska županija, ali na koncu i cijela Hrvatska, ima što za ponuditi. Iza organizacije stoje općina Velika, tamošnji KUD Ivan Goran Kovačić, te lokalna turistička zajednica. Ova manifestacija krenula od Smotre folklora i tu su i domaći ljudi privatno, udrugama, sa poduzećima htjeli pokazati ono što mi ovdje u Slavoniji najbolje imamo, to je gostoprimstvo i gastronomija i naravno vina našeg vinogorja. Općina, odnosno i mjesto Velika, ima jako puno resursa koje može napraviti jednu turističku meku, kontinentalnu meku turizma. Sa Geoparkom prirode Papuk, sa termalnim toplicama, sa sportskim turizmom, lovnim turizmom, a onda i ove manifestacije. Ovo stvarno su, ovo je jedna prekrasna manifestacija, jedna od jačih uz advent koje radimo za novu godinu. Velika je, ja mislim, puno koraka otišla prema turizmu, a ovo pokazuje da su ljudi za i da svi ovdje, kao što vidite, drage volje, donose, dijele, serviraju, pomažu i to nam treba, samo zajedništvo. Velika je tako ponovno pokazala veliko srce i domaćinstvo, a sve su do dugu noć zabavljale slavonske lole. S najdužim stolom završavamo današnju emisiju, a naravno vi nas možete ponovno gledati i sljedeće nedjelje u istom terminu. Ostanite uz naš program. Doviđenja.